Selam aleikum. Noga mi je u gipsu. Da li ja mogu da imam intimni kontakt sa suprugom i poslije toga da uzmem tejemum i da normalno klanjam? Osoba znači ima gips na nozi, pita sada ima li mogućnost da ima intimni kontakt sa suprugom i kako će nakon toga da se okupa. Islamski učenjaci su kazali za situacije kada čovjek ima određenu povredu na tijelu, a želi da se okupa ili da se abdesti urači sljedeći. Prvo, ta rana može biti ili otkrivena ili pokrivena. Znači imamo dvije opcije. Ili je, ako nam je tijelo ranjeno, imamo ranu, može biti ta rana otkrivena ili pokrivena. Prva obaveza je da to operimo. Ako ne možemo oprati jer nam šteti, onda ćemo po toj rani samo potrati vlažnom rukom. Ako i to šteti rani, onda ćemo prijeći na treću opciju, a to je tejemum. Sve govorimo u situaciji kada je rana otvorenog tipa i nije zamotana. Znači, ako je rana ili nešto što imamo na tijelu otvorenog tipa nije zamotano, niti zavojom, niti langetom, niti gipsom, tada znači mi moramo prvo oprati ranu. Ako ne možemo, bojimo se, onda ćemo samo potrati po rani. Ako se toga bojimo, tada uzimamo tejemum. To je prva opcija. Druga opcija je da je ta naša rana, lom ili nešto drugo zamotano, da li zavojom, da li langetom, da li gipsom. U takvim slučajima učenjaci kažu ako čovjeku ne šteti, a u većini slučajeva ne šteti, kada bude se kupao ili uzimao abdest, on će po tomi gdje je znači zavoj ili gips, potraće po gipsu. Vlažnim rukama će samo potrat, ostali dio će tijela okupati ili abdestiti. Ako bi eventualno se desilo da čovjek kaže takva je situacija, takav je zavoj ili takva je opcija da se ne smije potirati, tada bi čovjeku rekli da prijeđe na tejemum. Znači, u situaciji kada imamo nešto na tijelu, da li je to langeta, da li je zavoj, da li je gips, kažemo čovjeku operi ostali dio tijela, taj dio tijela koji je zamotan samo vlažnom rukom potari i ako Bog da, to je dovoljno ispravno. Ako bi čovjek kazao ja to ne smijem potrati iz određenih medicinskih razloga, tada bi rekli uzmite tejemum i za namaz i za gusul. Vraćamo se na početak, znači ako imamo rane na tijelu, rane mogu biti otkrivene i pokrivene, zamotane ili na njima da bude langeta ili gips. Ako su otkrivene, prvi stepen je da ih operemo, ako ne smijemo oprati, onda ćemo ih potrati, ako ne smijemo potrati, onda ćemo zbog toga znači uzeti gusul, uzeti tejemum umjesto gusla ili abdesta. Ako je rana pokrivena bilo čime, gipsom ili langetom ili zavojom, tada prilikom kupanja ili abdesta, kada dođemo do tog mjesta, taj dio ćemo potrati vlažnom rukom na kojem se nalazi gips. Ako to eventualno bi u nekim situacijama, iako vjerovatno je to rijetko, ne bi smili, onda ćemo uzeti tejemum kao zamjenu za gusul ili za abdest. U ovom konkretnom slučaju, znači čovjek koji ima gips na nozi, on ima pravo da ima intimni kontakt sa suprugom, treba da se okupa, sav dio tijela koji nije u gipsu će okupati, oprati, dio tijela koji je u gipsu mokrom rukom će potrati po tom gipsu, ostali dio koji nije u gipsu će oprati, iako Bog da, njegovo kupanje je validno.